I ja želim obavijestiti javnost da je danas u 11 sati 51 minutu kod bolesnika Čustić Hrvoja, unatoč svim provedenim mjerama liječenja, dokazana moždana smrt uzrokovana teškom ozljedom mozga. Smo shrvani, ne znam kako ćemo ovu bol izbrisati, jednostavno jako nam je teško. Mislim da u ovom trenutku stvarno nemamo riječi, jako nam je žao što se ovo dogodilo. Još jednom upozorili na tragediju, nogometaši Zadra danas su prije komemoracije odjeveni u trenirke, u koloni prošli preko gradskog mosta i središnjeg trga. Sve priče o mladim životima koji su iz nekog neobjašnjivog razloga ugašeni slične su. No sve su ipak posebne i drukčije. Koliko god različite bile, zajednička im je bol. Nje je u Hrvatskoj kazališnoj kući danas bilo mnogo. Bija je odličan. Odličani su igrači, prijatelji i dobro i zlu. Mislim da preteško je zamisliti da ga više nema. I sada je veoma teško izaći na trening da odigrati u tekmicu. Riječi, ne mogu ništa više reći, njega nema. Hrvoja Čustića danas su se prisjetili mnogi u svojim govorima.